Proljeće je u Zagrebu. Da, proljeće je konačno došlo nakon duge, hladne zime. I kao i svakog proljeća u Zagrebu, tramvaji su prepuni, prolaznici u žurbi, trgovci nestrpljivi, omladina nervozna, vozači bezobrazni. Pravi kaos. Ali sunce ipak sja. Sunce ugodno sja jer se probudilo nakon zimskog odmora i dijeli svakom svoje bogatstvo u toplini i u svjetlosti. Sunce osjeća novi život u Zagrebu i ono se, kao svako proljeće i kao svi ljudi u proljeće, nada da će taj proljetni kaos ubrzo proći, da će ljudi zastati i razmisliti zašto su nervozni, u stalnom stresu i zašto, kao luđaci, ponekad ne znaju što pričaju. Da, sunce je prijatelj ljudi. Ono je još malo sramežljivo i još se nije u potpunosti snašlo s novim proljećem. Ali ipak je postojano. Naravno, Zagrepčani ne primjećuju da je sunce tu, za njih. Za njih to se podrazumijeva. Oni imaju svoje brige, svoje misli u glavi, svoje probleme i svoje zanimacije.